i cilj nije da to bude samo danas, već da to bude kroz cijelu godinu, kao što je bilo i u protekle 2 godine. Zahvalio bih svim ovim mladima što, kako kažu, lajkaju, jer mi je Martina sad upravo rekla da već imamo 94.000 lajkova. To je znači blizu 100.000 kuna, što je fenomenalno za početak, i neka lajkaju dalje i neka ovo ne prestane večeras, već da to bude jedan kontinuitet. Da, ovi mladi ljudi uistinu ne bi imali takvu budućnost bez vas, stoga vas pozivamo i evo s ovog mjesta da se uključite u ovu akciju. Vjerojatno mladog Balabana znate, našeg mladog štićenika Damira Balabana. On je zaštitno lice cijele ove kampanje, onako izašao je u javnost da bi pomogao mladima poput njega, da bi im omogućio budućnost bolju koju je i on dobio. Evo, vidjet ćete sada i prilog o Damiru, sve ono što o njemu u stvari ne znamo u sljedećim minutama. O obitelji Damir ne otkriva mnogo. Ove fotografije podsjećaju ga na neko drugo sretnije djetinjstvo. Bude nezaboravne uspomene na odrastanje u dječjem domu. U dječji dom Izvor u Selcu došao je kada mu je bilo 11 godina. Njegovoj sestri tada je bilo 10. I mi smo onako možda prvih tjedan dana dok smo mi u stvari pohvatali to sve. Pa bilo je malo teško, malo čudno. Ne bih baš rekao da je bio šok, ali malo je trebalo vremena proći da se mi priviknemo na to, ali kad je to prošlo, bilo je super. Uklopili smo se, zapamtili sva imena, bilo je puno djece, odgajatelja, ali bilo je super. Život u domu odveo ga je, kaže, u sasvim drugome, boljem smjeru. Stekao je mnoge prijatelje, dobio novu veliku obitelj. Zahvaljujući njima odrastao je u smijeh. Završio je gimnaziju, igrao nogomet, glumio u dramskoj skupini. Imao sam sve što mi je bilo potrebno i više od toga. Imao sam super prijatelje, super ljude koji su se brinuli o meni. Imao sam najbolju odgajateljicu u domu, gospođu Vesnu, i ona mi je pomogla isto kroz cijelu tu prilagodbu i kroz cijeli u stvari moj život u domu. Prije 2 godine okrenuo je novu stranicu u životu. Preselio se u Zagreb. Odlazak od svoje velike obitelji teško je podnio. Danas, na pragu 20. živi u stambenoj zajednici. Počeci u Zagrebu za Damira bili su teški. Dođete iz jedne male pitome sredine u jedan ovako veliki grad, zbrka, strka, gdje god se okrenete, tako da je bilo to vrlo teško. Teško je bilo doći ovdje, ali eto, morao sam, htio sam doći tu zbog fakulteta. Trnovit život, obiteljski problemi i odrastanje u dječjem domu. Sve to utjecalo je i na izbor fakulteta. Student je 2. godine socijalnog rada. Kad sam došao u dom, znači kad sam u stvari vidio način na koji se tamo ljudi, odnosno odgajatelji, odnose prema nama, djeci, korisnicima dječjeg doma, svidjelo mi se to, svidio mi se taj način rada, taj odnos, i ono što sam ja tad htio je biti jedan od tih ljudi kad naraste. Upis na željeni studij, život u novome gradu, sve se događalo ubrzano. Od samog početka imao je potporu prijatelja. Neočekivano stigla je i financijska. Na samome početku studiranja dobio je stipendiju Korak u život. Moram priznati, to me dodatno u stvari motiviralo da upišem faks, jer to je s jedne strane, znači, sigurnost neka koja mi je pružena i ja sam je odlučio iskoristiti i upao sam na faks. Ostvario sam pravo na tu stipendiju i moram reći da puno mi je pomogla što se tiče svega toga. Pred Damirom je još nekoliko godina studiranja, mnogobrojni kolokviji i ispiti. Kaže, mala je to cijena da ostvari svoj san, biti s druge strane sustava. Za njega je to najvažniji korak u životu.